Ako skačemo s teme na temu, po mom mišljenju sad je kardiolog trebao odgovoriti na ova već postavljena pitanja, pa onda hitnjak, ali nema nikakvih problema, ja ću vam reći sve što znamo u ovom trenutku o Paxvlovidu. Dakle, Paxvlovid je jedan od niza antiviralnih lijekova koji se upotrebljava u liječenju COVID-a, koji je dobio uvjetno odobrenje EMA krajem prošle godine. Europska komisija je to prepoznala i ušla je u proces zajedničke nabave tog lijeka, pregovore određene sa proizvođačem, koji do sada nisu rezultirali pozitivnim ishodom. Običanje komisije je da će pregovori završiti do 1.6. pa nisu, pa da do 1.8. međutim nisu. Očigledno iz razloga što tijekom tih pregovora, a već na osnovu određenog iskustva koje Europska komisija ima u pregovaranju sa farmaceutskom industrijom za cjepiva od COVID-a, htjelo se razgovarati dosta utemeljeno o svim elementima. A oni elementi koji su bitni i potrebni su maksimalna sigurnost upotrebe, što znači njegova učinkovitost i njegove nuspojave, potom sigurnost isporuke, jer se sjetimo AstraZeneca i situacije ugovora sa AstraZenecom, potom cijena, što naravno nije najvažnije, i četvrti element su sudski procesi koji su po proizvođaču, oni žele da nadležni sud bude van Europe, Europska komisija ne želi. Da, administracije koje radi svoj posao, nadalje svjedočite da smo od prvog dana uključeni u zajedničke nabave i cjepiva i ostalih lijekova i sada vam ponavljam, želimo zajednički sudjelovati u nabavi jer to osigurava maksimalne sigurnosne uvjete za hrvatske građane. Naravno da me muči to što pojedine zemlje pokušavaju bilateralnim dogovorima kupiti određene količine lijeka, međutim reći ću vam da ti bilateralni ugovori slabe zajedničke napore Europske komisije, a temeljeni su na komercijalnim interesima proizvođača. To me doista žalosti. Vjerujem da ćemo lijek uskoro imati. Hoćete li sada kugolu odgovoriti? Molim? Hoćete li sada barem onda odgovoriti kugolu N1? Već pa naravno da ću vam odgovoriti. Pa zar mislite da ne odgovaramo ili da skrivamo odgovore? Dakle, laž je da imam ugovor na stolu za potpis, jer neko tu plasira namjerno, naravno, tezu, što je dozvoljeno, da je Paxlovid kao lijek u ljekarni gdje samo neko treba doći i kupiti ga, to naprosto nije istina. U istom smo procesu kao i Europska komisija, razgovaramo sa proizvođačem i hoćemo biti sigurni. Ja ću vas pitati općenito, možda ću sad i pogriješiti, iznijeti nekakve tajne glede pregovora, ali načelno govorim, ne govorim o lijeku, govorim o automobilu. Da li bi vi vjerovali proizvođaču koji vam prodaje automobil i govori da za sve nuspojave i greške vi snosite posljedice sami? O tome ste govorili.